Čast mi je i zadovoljstvo pozdraviti vas u ime grada Zagreba, gradonačelnika Zagreba gospodina Milana Bandića i u svoje osobno ime. Čestitajući Srpskom privrednom društvu privrednika u veliku obljetnicu, ne mogu ne spomenuti značaj ove institucije kroz protekla desetljeća, jer je privrednik nakon osnivanja prije 120 godina idejom osnivača Vladimira Matijevića od prosvjetno-humanitarnog društva osnovanog da organizirano pomaže u školovanju za trgovinu i razne zanate nadarene djeci iz siromašnih srpskih obitelji Dalmacije, Like, Korduna, Banije, Slavonije, Bosne, Hercegovine i Vojvodine, pa do ukidanja 1946. preraslo u jednu od najznačajnijih privredno-prosvjetnih institucija srpskog naroda, čiji je rezultat bilo više od 31.000 školovane djece do 1941. Ideju i pomoć u radu društva prihvatili su svi viđeni Srbi tog vremena. Privrednici, bankari, velikoposjednici, obrtnici, a kroz patrona društva prošle su mnoge znamenite osobe srpskog naroda, od crkve kao patrijarh Gavrilo i nekoliko episkopa, znanosti, veliki znanstvenik Mihajlo Pupin, umjetnosti, još veći slikar Paje Jovanović. Između dva rata, društvo je brojilo od 6 do 10.000 članova, koji su ne samo pronalazili nadarenu djecu kojoj je financirano školovanje, nego se brinuli o smještaju, praksi i liječenju pitomaca, a po završetku školovanja pomagali su im da započnu samostalno raditi i tako postanu nosioci oživljavanja privrede koja je osnovni preduvjet za kulturni i društveni preporod sredina iz kojih su potekli. Tim načinom su iz redova pitomaca stasali mnogi uspješni ugledni poduzetnici, bankari, privrednici, koji su dalje nastavili biti donatori i dobrotvori društva koji im je toliko pomoglo. Nakon novog početka rada, 1993. godine, privrednik je nastavio slijediti ideju o pomoći u školovanju darovite djece siromašnih obitelji. Iz svih ruralnih područja Hrvatske, ovaj put stipendirajući učenike i studente. Nije još dostigao broj pitomaca kao nekad, ali i sadašnjih 20 do 30 pa i više korisnika stipendije godišnje, koji se uključuju u projekte iz privrede i iz kulture, znači njihovo povezivanje i razvoj svijesti o solidarnosti kao potrebi i jedinom načinu kulturne identitetske obnove, a značajno doprinose razvoju hrvatskog društva kao multikulturalnog i multietničkog. Privrednikov davni, a i sadašnji moto rad, štednja i čestitost, vrijednosti su kojima bi svi trebali težiti, da od svog rada možemo živjeti i da možemo uštedjeti kako bi mogli pomagati i drugima koja je ta pomoć potrebna, a iznad svega čestitost prema sebi, ali i prema svima ostalima. Samo na taj način i obnovom tih vrlina možemo očekivati život u boljoj, bogatijoj i sretnijoj okolini. Još jednom čestitam privredniku 120. godišnjicu osnivanja, sa željom da više struko poveća broj stipendija u godinama koje slijede, jer će to značiti da se razvijamo i da napredujemo i da imamo sve više uspješnih, vrijednih, štedljivih i čestitih donatora koji će to omogućiti. Čestitam.